Malo nogometaši Broda 035 pri kraju su s ljetnom stankom te uskoro kreću s pripremama. Prošli tjedan doznali su raspored dvoboja ove jeseni u prvoj hrvatskoj malo nogometnoj ligi. Očekuje ih težak prvi dio prvenstva. Prvih 4 kola imamo paklen raspored. Prvo kolo nam dolazi Novo Vrijeme iz Makarske. Zatim idemo Split u Tomiju koji se strašno pojačao. Pa nam dolazi prvak države Nacional iz Zagreba i onda idemo Futsal Dinamo. Tako da je prvih 4 kola vrlo nezgodan raspored za nas, ali evo šta je tu je, mi ćemo sve učiniti i pripremit ćemo se kako za nastavak prvenstva, tako i za te 4 prve utakmice. A riječ je o ozbiljnim protivnicima. Početak prvenstva još nije točno definiran. Najjači klubovi nam dolaze na samom početku, a sezona počinje, na plenumu je bilo određeno da li prvi listopad ili 6. listopad. Zašto prvi ili 6.? Zato što ne znamo kad će nam hrvatska reprezentacija igrati u hrvatsku utakmicu u Dubrovniku protiv Francuske, da li će to biti ponedjeljak ili petak. Ako bude ponedjeljak, onda igramo prvoga, 24.9. budu igrali. Ako budu igrali posle par dana, onda će biti 6.10. Znači, još to nije točan početak, ali evo, ta su dva termina, ili prvi listopad ili 6. I odmah igramo, znači prvo kolo protiv Novog Vremena iz Makarske, odmah doma. Trebalo bi doći do manjih izmjena u igračkom kadru. Otišao nam je Armando Kajfeš u Stuttgart igrati nogomet, to jest futsal, a ostali su svi na raspolaganju. U pregovorima smo sa još par igrača da se probamo još dodatno pojačati, tako da jednostavno evo, cilj nam je probati i pokušati, evo, za jedan gol nam nije uspjelo, sljedeću sezonu igrati do igravanja. Kako brojni igrači igraju i veliki i mali nogomet, zna doći do manje dostupnosti nekih igrača. Poznato je da imamo najveći problem, malo klub Brod 035, zbog igranja velikog nogometa najveći nam je problem, znači gostujuće utakmice gdje odlazimo oslabljeni, jer su to utakmice tijekom vikenda, za vikend se igraju veliki nogomet. Mi smo poradili na tom da ta pojačanja budu igrači koji mogu ići na gostovanje, znači koji ne igraju veliki nogomet. Iako je do nove sezone gotovo 2 mjeseca, malo nogometaši uskoro kreću s pripremama. Sad upravo za par dana samo da ove nesnosne vrućine, da vrućine prođu, onda ćemo, čim malo je poznato je da je u dvoranama sada strašno vruće, znači nakon ovih velikih vrućina i topotnog vala krenut ćemo sa pripremama u dvorani. Ambicija ove godine je ući u doigravanje.